će nam sastanak. Ne, ja sam bio sinoćerka. Ajde. Pravda sreću deli. Da, to je bilo za slikanje. A zli obilazili. Ne može sad. Može sad pita. Uvijek živjeli. Dobrodošli. Živjeli. Bolje te našli. Ima. Kroz je krompir pun, ispod patre. Ekstra. Ali ja neću samo vas. Eto. A šta je tu u vatri, Đorđe? Isfolirani su. Sad